Projekt Oni žive, studentski život je otkriveni kroz kontekstualne umjetničke prakse, dokumentira, arhivira, sociološki analizira i umjetnički interpretira svakodnevnicu života studenata u studentskim domovima u Zagrebu, Beogradu, Rijeci, Madridu i Podgorici od Drugog svjetskog rata do danas. Nositelj projekta je Dom kulture Studentski grad iz Beograda, a uz Ikarus Hrvatska pridružuju se Institut za suvremenu umjetnost Cetinja, Akademija primijenjenih umjetnosti Sveučilišta u Rijeci, te Fakultet komunikacijskih znanosti Sveučilišta Kralja Juan Carlosa iz Madrida. Kao pridruženi partneri na projektu sudjeluju Centar za primijenjenu istoriju iz Beograda, te Institut za umjetnost u kontekstu pri Sveučilištu za umjetnost u Berlinu. Projektne aktivnosti započele su u rujnu 2020. godine, a rezultati su planirani na proljeće 2023. Projekt je financiran sredstvima Europske unije i to putem programa Kreativna Europa. U osnovi projektnih aktivnosti jesu istraživanje, dokumentiranje i arhiviranje te interpretacija arhivskih tragova studentskih života od kraja Drugog svjetskog rata do danas i to u kontekstu 6 tematskih područja. Svakodnevni život u studentskim domovima, kulturne navike studenata, načini provođenja slobodnog vremena, međuljudski odnosi i odnosi među spolovima u kampusu, te društveni i politički angažman studenata. Istraživači koji sudjeluju u projektu primijetili su da je povijest studentskih života podzastupljena u historiografskom diskursu. Nastojeći utjecati na postojeće nedostatke, odlučili su se povijest svakodnevnih studentskih života istraživati kroz metodološku prizmu dokumentiranja i arhiviranja, te umjetničke interpretacije prikupljenih arhivskih izvora. Jedan od ciljeva je stvoriti okvir unutar kojeg će studenti, umjetnici i kustosi moći koristiti prikupljeno gradivo u nove umjetničke svrhe kao izvor inspiracije. Prikupljeno gradivo do sada je bilo neprepoznato i nedostupno. Sada će moći poslužiti kao jedan od izvora za proučavanje povijesti života studenata u studentskim domovima. Osim prikupljanja dokumentarnih izvora, digitalizacije te njihove objave, prikupljaju se i sjećanja nekadašnjih i sadašnjih rezidenata studentskih domova i to metodom usmene povijesti. Prikupljeni materijal objavljuje se na digitalnoj platformi Topoteka i to u zasebnim digitalnim zbirkama svakog partnera pojedinačno. Međutim, stvara se jedan zajednički terminološki okvir kako bi se stvorile zajedničke pristupne točke i na taj način omogućilo lakše i relevantnije pretraživanje. Uloga Ikarus Hrvatska realizira se kroz nekoliko aspekata. Osim što prikupljamo gradivo, dokumentiramo i objavljujemo na našoj digitalnoj zbirci, pružamo i savjetodavnu ulogu. Naš fokus prikupljanja jesu prvenstveno studentski domovi Sveučilišta u Zagrebu i to studentski dom Stjepan Radić, dr. Ante Starčević, Cvjetno naselje i Lašćina. Uloga dokumentiranja i arhiviranja posebno je naglašena u projektnim aktivnostima, te nam je cilj prikazati arhiviranje kao jednu kulturnu praksu zapravo sa vlastitim vrijednostima. Također je cilj i dotaknuti se pitanja kakve su razlike prikupljanja gradiva u različitim kontekstima, kako je iskustvo zakupljača gradiva, na primjer, u studentskom domu u Rijeci, a kako onoga u Madridu. Također pružamo savjetodavnu podršku drugim projektnim partnerima u problemima digitalizacije, obrade i opisa gradiva na digitalnoj platformi, te smo tu svrhu i izradili priručnik za digitalno arhiviranje koji je dostupan na mrežnim stranicama projekta i sada je u radnoj varijanti, jer nam je cilj zapravo svaku nedoumicu i problem koji se javi u praksi nanovo vratiti u priručnik i teorijski ga problematizirati, tako zapravo stvoriti jedan novi segment povratnih informacija. Digitalne zbirke koje će nastati ovim projektom zapravo trebaju poslužiti kao osnova daljnjim umjetničkim istraživanjima i drugim aktivnostima koje će provoditi drugi projektni partneri. Kao najvažnije projektne aktivnosti drugih partnera ističem rezidencije studenata, umjetnika i kustosa u studentskim kampusima, nadalje zajedničku putujuću izložbu i završnu publikaciju projekta koja će finalno tematizirati sva iskustva tijekom protekle 2 godine. U projektne aktivnosti koje provodi Ikarus Hrvatska aktivno su uključeni i studenti. Njihova uloga u dokumentiranju je izuzetno važna jer oni aktivno obrađuju te mikrolokacije na kojima borave koje zaista dobro poznaju, a samim time stječu jedna nova iskustva što u radu na projektu, a što u njihovim budućim zanimanjima.
U nastavku će kolegica Ivana Bošković, studentica koja na projektu sudjeluje u svojstvu istraživača arhivista na lokaciji doma Stjepan Radić, više će se osvrnuti na svoje vlastite iskustva i dojmove u dokumentiranju i prikupljanju gradiva studentskog doma Stjepan Radić. Bok svima. Moje ime je Ivana i studentica sam 5. godine informacijskih znanosti, smjer arhivistika i bibliotekarstvo. A mi se nalazimo u najvećem studentskom domu u Zagrebu, studentskom domu Stjepan Radić. Projekt Oni žive prikazuje život studenata u studentskim domovima, između ostalog i u studentskom domu Stjepan Radić. Ovaj je dom mnogim studentima kada napuste svoje mjesto prebivališta i odu u Zagreb, kako bi nastavili svoje obrazovanje, te kao takav on je zapravo mjesto gdje se stvaraju mnoge uspomene, nova prijateljstva, gdje se uče nove stvari, gdje mnogi ljudi prave uspomene za cijeli život, te on postane novi dom mnogim generacijama. A od svog postanka do danas isplatio je generacije i generacije mladih ljudi koji su svoje prve korake u obrazovanju napravili upravo ovdje. Te upravo zato smatram kako je ovaj projekt vrlo važan. Vrlo je bitno prikazati ljudima kako to žive studenti u domovima, što sve oni rade, kako provode slobodno vrijeme, kako uče, gdje se druže i kako oni žive. Iskoristila bi ovu priliku kako bi pozvala sve one koji su nekada ili još uvijek žive u studentskom domu Stjepan Radić, kako bi se uključili te donirali svoju građu, svoje fotografije i uključili ih u ovaj projekt. Pri tome, kada se sudionici odazovu na projekt i doniraju neke svoje materijale, oni potpisuju dva obrasca. Prvi je obrazac informirani pristanak o zaštiti privatnosti sudionika te načinu čuvanja i korištenja osobnih podataka. Taj obrazac nam služi kako bismo zapravo time omogućili sudioniku da on u bilo kojem trenutku može reći da se njegov materijal mora povući iz projekta ili kako se njegovi podaci ne bi dijelili nepotrebno i kako bi bili zaštićeni. Te na taj način štitimo naše sudionike u projektu i pazimo na njihovu građu. A drugi obrazac je obrazac o uvjetima doniranja i prijenos autorskih prava i korištenja, kojem se zapravo navodi što to sve sudionik daje u projekt, koje će se njegova građa koristiti, te da se njegova građa neće koristiti u komercijalne svrhe, nego isključivo u svrhe projekta, na raznim izložbama, promocijama te u topoteci. Smatram kako je tematika samog projekta vrlo zanimljiva te pristupačna velikom broju ljudi, jer kroz godine od kada studentski dom Stjepan Radić postoji, kroz njega su prošle generacije i generacije studenata, te se, vjerujem, mnogi ljudi mogu poistovjetiti i naći nešto zanimljivo i sjetno u fotografijama koje su obilježile njihovo obrazovanje. Tako da smatram kako bi odaziv mogao biti vrlo velik i kako bi kasniji rezultati mogli biti zanimljivi široj javnosti, a same fotografije možda i privuku neke mlađe generacije budućih studenata koji će možda poželjeti neke svoje uspomene stvarati u studentskom domu Stjepan Radić, te će na taj način uvidjeti kako se do sada živjelo, kako se mijenjao izgled studentskog doma kroz godine, što to studenti rade u slobodno vrijeme i kako izgleda sam dom i kako je u njemu živjeti. Vjerujem da je mnogima koji su boravili u domu ili koji još uvijek borave, ovaj dom prirastao srcu, postao drugi dom, te kako imaju mnogo toga što bi mogli podijeliti, pa još jednom, kogod želi, neka bude slobodan i javi se, te donira svoju fotografiju ili neke druge materijale kako bi prikazali drugima kako je lijepo živjeti u studentskom domu Stjepan Radić ili kako ga mi zovemo na našoj Savi.